utorak da dođe, da popričate. Pa kad hoću, naravno, jer ti koliko znaš sa zamjenicom. Mi treba ti raditi tako naravno vama. Pa naravno, da ćete mi dobiti. Naravno, ti pomoći s tobom. Mi bismo vas, ne znam. Hoćeš pomoći s tobom? Sorry. Odlično. To bi bio red da nismo, da mu da to nije jedini problem društva, imaju veći igrači. A možda mi je u redu da se preko lopate razgovaram? Nego baš sa njim, pa smo došli ovdje da podržimo sadnju drveća i da ga ujedno pozovemo da se sastane sa nama. Ne grizemo. Ne, što očekujete? Očekujemo sastanak sa njim i da se povuče bar prijedlog sada koji je, pa da vidimo dalje. Naravno, mjera nije koja mjera treba promjene, ali za sada da ovakvi se stave na cesti